Ove godine obilježava se 20 godina od Konvencije o zaštiti nematerijalne kulturne baštine, kojom su zaštićena i dva slavonska govora. 21. međunarodni znanstveni skup o slavonskom dijalektu Šokačka rič održava se na Fakultetu za odgojne i obrazovne znanosti u Osijeku uz plenarna izlaganja znanstvenika, a posebnu pozornost kao i svake godine plijene Štokavčići. Kud je Ošo? Na njivu, a i ti svašta moraš znati. Znaš, Ošo je zemlju poorati, pa eto da bude kiše, valjalo bi žito posijati. A drugo, ge tvoj, kud je Ošo malo prije? A kud je Ošo malo prije? Do birtije da pije, ali tamo se žito ne sije. Zaštićena su dva govora. Dakle, prvi je zaštićen sičanski govor na prijedlog kolege Mate Kapovića s Filozofskog fakulteta iz Zagreba. Kasnije smo profesorica Kolenić i ja odradile dakle, terenske istraživanja, napisale rječnik. Drugi govor koji je zaštićen je Saroperkovački govor. Dakle, njega smo zaštitili mi upravo naš fakultet i ja osobno. I to su dakle, jedina dva govora koja su zaštićena u ovom našem prostoru, s tim što je zaštićena je zlatna formula Čakaj što, koja onda obuhvaća apsolutno sve. I mislim da i ta zlatna formula pokazuje kako je hrvatski jezik zaista specifičan i koliko je stvari vrijedan, važan, drugačiji i koliko mu se daje onda na kraju krajeva i pozornost. Jedina je ovo manifestacija u Hrvatskoj koja progovara o slavonskom dijalektu, ističe dekanica fakulteta. Tako da ćemo krenuti po Slavoniji, po svim slavonskim županijama, svake godine će biti u drugoj županiji, u drugom gradu, ali nećemo se zadržati samo u okvirima Slavonije i Baranje, nego ćemo prijeći i u Bosnu i Hercegovinu, Mađarsku i Srbiju, dakle gdje god Hrvati govore slavonskim dijalektom, a znamo da su to dakle, u tim trima državama, nama susjednim državama i na taj način zaista doći do svakog onog mjesta u kojemu se divani po šokački. Nekog nešto naučila ma ti, nekog nešto naučila ma ti, naučila ma ti, mene moja živjeli Hrvati, mene moja živjeli Hrvati. Svima nama od izuzetnog značaja je očuvanje našeg identiteta, kulturne baštine, ali i svega onoga što čini Slavoniju upravo prepoznatljivom. Ponosni smo naravno i na našu riječ, ali isto tako i na tradiciju i na lijepe nošnje i na bogatstvo pjesme i kulture, svega onoga što imamo. Mi kao Osječko-baranjska županija to ćemo nastaviti gajiti u narednom periodu, a naravno svima zahvaljujem koji to čine u našim kulturno-umjetničkim društvima i u ovakvim konferencijama. A ova će konferencija iduće godine trajati i dva dana kako bi jedan cijeli dan mogao biti posvećen djeci.